Odustajem od svih traženja pravde, istine. Odustajem od pokušaja da ideale podradim vlastitom životu. Odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustao i od sama sebe, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Tko će mi ga čuvati dok mene ne bude? Dok se budem tražio po smetlištima ljudskih duša? Dok budem onako sam bez sebe glavinjao, ranjivi umoran, u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom. Tko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Tko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših. I zato, ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaša imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao jer kako objasniti da ni sjene nema. Nema izloga u kojim ste se divili vlastitim radostima, nema kina u kojem ste gledali najtužniji film. Vaša je prošlost jednostavno razorena i sada nemate ništa. Morate iznova graditi, prvo svoju prošlost, tražiti svoje korijenje. zatim svoju sadašnjost, a onda ako vam ostane snage uložite je u budućnost i nemojte biti sami u budućnosti a grad zagreb ne brinite on je sve vrijeme bio u vama samo skriven da ga krvnik ne nađe grad to ste vi poštovano gledateljstvo dobro vam večer i dobro došli u još jedno izdanje emisije presjek za vašu informaciju sto to okruglo izdanje emisije presjek ovo što ste čuli legendarna je priča o gradu još legendarnijeg autora siniše glavaševića mučki ubijenog ov na ovčari pokraj vukovara u studenom 1991. godine zašto smo pročitali ovu priču i zašto se sjećamo i vukovara i Siniša glavaševića pa stoga što već za koji dan drugi tjedan počinju dani sjećanja na vukovar 18. se sprema ona središnja svečanost Zadovoljstvo i čast mi je u studiju kanala Rije emisije Presjek pozdraviti Bojana Glavaševića. Dobro vam večer. Dobro večer vama, vašim i ne također. Pomoćnika, još uvijek aktualnog pomoćnika, ministra branitelja Republike Hrvatske. Tehničkog, kako vole neki istaknuti. Ali, ali tu ste još. Tako Međutim, je. možda u ovoj priči e, i važnije Vukovarce rođenog. Da, da. Ja se tako osjećam i dalje. E, bilo bi posle logično, ustvari stvari, ovu emisiju nastaviti upravo na temelju priče o gradu Vašeg Otca. Međutim, napravit ću iznimku, odnosno neću tako početi jer se danas što što je e, Mislio sam tijekom emisije reći e, što je s našim šatorašima. E, planirali su da padnu oba, ali pao je samo jedan za sada ivo josipović predsjednik države drugi se još drži eh, tehnički premijer kako vi kažete zoran milanović dakle oba nisu pala još uvijek i eto njih danas ponovo u savskoj blokirali su eh, čitavu savsku blokirali su čak čini mi se dio jutra i eh, ministru branitelja predragu matiću fredu i odlazak na sjednicu vlade što se stvari događa dajte nam iz prve ruke ispričajte današnju situaciju u savskoj 66. šest um pa prije svega e, moram reći da ja jutros dok se to sve događalo nisam bio u savskoj zato što sam bio na putu u rijeku ali e, prema izvještajima e, kolegica i kolega iz ministarstva moram vas ispraviti barem u jednome dakle nije točno da su prosvjednici blokirali cijelu savsku Mm -hmm. nego su blokirali um, automobilski prilaz ministarstvu, naravno uz ovaj drugi dio koji je bio, uh, koji je već odranije blokiran, pristupa zgradi ministarstva. Um, nakon um, incidenta koji se dogodio prilikom ministrovog dolaska na posao, um, gdje je došlo do jedne provokacije verbalne od strane nekolicine prosvjednika. Nakon toga um, je ministar odlučio da im isključimo struju. Uh, oni su potom <clears throat> blokirali taj dio pristupa ministarstvu. Ministar zbog toga nije mogao uh, svojim vozilom izaći da bi otišao na sjednicu vlade. kasnio. nakon toga se vratio um, nakon sjednice vlade ponovo smo im uključili struju. Jedna presica ministrova, druga presica u tri uh, prosvjednika. Ja ih od Milja zovem podstanari. Uh, mm -hmm. dobro, od Milja je malo zapravo ne nije primjereno reći, ali eto sa jednim ovaj ironi, Od iron, ironijskim <laughs> ajmo reći to sa ironijskim pomakom kao što bi naša vrhovnica rekla. Ali um, u svakom slučaju Um, dakle, ja ne znam kako je trenutno stanje tamo. Da li a što se dogodilo, vi govorite jutarnji incident. Uh, ministar da. je, koliko smo manje više svi informirani, svako jutro izložen uh, istim situacijama. On je svaki dan, je. dan i četnik, i, i Srbin, i, i razne pogredne riječi on doživljava. Što, što mu se danas dogodi tako posebno? Je. I on i ja smo uh, svakodnevno, a i ne samo mi, nego i kolegice i kolege iz ministarstva, i dalje uh, izloženi vrijeđanju svako jutro kada idemo na posao. A ne znam, eto. Upalila um, se neka lampica predrago Matiću? Mislim da je normalno i razumljivo da svako može imati lošiji dan nego inače. A, I ministar a, i je isto čovjek od krvi i mesa, kao i svi mi. A, na kraju krajeva treba razumjeti da ova situacija traje već duže od godinu dana i da a, smo svi bili u zadnje vrijeme izloženi još nekakvim dodatnim pritiscima u kampanji. Tako da ja mogu savršeno shvatiti e, zbog čega se to dogodilo. Ali i on je sam prilikom e, preskonferencije njegove današnje rekao da smatra da je možda više odreagirao kao čovjek. Poslije je odreagirao onako kao, i ja ga tu mogu citirati, kako dolikuje dužnosti koju obnaša. E, I to je ono što je zapravo kraj priče, barem sa naše strane. Je li kraj priče, ako dozvolite, postoji tu prostor za, za spekulacije današnjih događaja? Događa se u, u vrijeme kada su političke nekakve snage se sve uprle da se sastavi vlada, traži se novi mandatar. Možemo li tu tražiti neke skrivene namjere Đure Glogoškog, Klema i, i, i njihovih sljedbenika? Meni je to ja zaista, evo, ne, ne bih grešio dušu tako da, da, da na neki način eh, prejudiciram što bi se moglo odvijati u glavama Josipa Klema, Đure Glogoškog i onog trećeg gospodina kojemu se sam, sam, ovom prilikom ne mogu sjetiti imena. Um, ali, koji je uvijek s njima. Ali ono što mogu reći je da, da um, sigurno jeste da, da su oni očekivali odnosno priželjkivali situaciju u kojoj će moći reći oba su pala na kraju krajeva to velikim slovima i stoji napisano na šatoru i da će moći vikati pobjeda pobjeda um, sigurno jeste da zoran milanović ove izbore nije izgubio um, imamo jedan novi moment u hrvatskoj demokraciji dakle gdje po prvi put zapravo nemamo nekakvu um, ajmo reći monolitnu, monolitni rezultat izbora da, će, da, da, da je savršeno jasno tko će i kako sastaviti Vladu. Nimalo komotna situacija ni za koga. Ne, to je sasvim sigurno. Ja bih, ja bih, ipak, rekao, ja bih ipak rekao da je koalicija Hrvatska raste dobila ove izbore. Dakle, evo trenutno Zoran Milanović ima minimalno 62 potpisa izabranih zastupnika u hrvatski sabor. Dakle to je više od onoga što trenutno ima domoljubna koalicija. Ali 14 manje od onoga što treba. To je istina. E, jasna je stvar da je sve u rukama zastupnika mosta trenutno. I ja mislim da bi zapravo najbolje bilo da pustimo zastupnike mosta da donesu svoju odluku. Jesu li oni dorasli tome? Pa, e, dorasli ili ne, to je ono što je pred njima i to je ono što će oni morati e, u nekome trenutku napraviti. Dakle koji god model budu odabrali, mislim da su, da, su, da, da su tri moguća ishoda ove situacije. Jedno je, jedan ishod je da ćemo dobiti e, Vladu u kojoj su Most i domoljubna koalicija, drugi je da će to biti Vlada u kojoj su Most i koalicija Hrvatska raste i treće da ćemo ići na izbore na izbore opet. S obzirom da su, da je neslužbeno kao što su izvijestili mediji, koalicija Hrvatska raste otklonila, barem nije odbila, rekao bih, ali je otklonila mogućnost nekakve vlade nacionalnog jedinstva neslužbeno. Karamarko je to praktički Gospodin odbio. Karamarko je, ne praktički, nego, nego decidirano je to mm -hmm. odbio tu mogućnost. Prema tome, jas, to nećemo smatrati realističnim scenarijem, ali dakle, jedan od ova tri scenarija će se dogoditi. Ja smatram da je dosta važno ne stavljati pritisak na most. A ono što ja imam za reći o toj temi je da smatram da oni, dakle da je njihovo biračko tijelo sastavljeno uglavnom od ljudi koji su razočarani dosadašnjim sustavom u kojemu smo imali ili u dva navrata prilično kratka do sada, barem SDP koji je vodio vladu, odnosno nekakvu koalicijsku vladu Lijevog centra recimo, i puno duže perioda u kojima je to činio HDZ sa periodičkim mm. partnerima. I oni su zasičeni takvim sustavom. Pa je onda uh, da. neformalni vođa ili formalni vođa Mosta Božo Petrov pokušao tu situaciju mijenjati uh, kroz hrast, ali nije mu baš pošao za rukom pa je išao drugim putem. Dakle, ne, ne, ne bih išao na Božu Petrova, nego hoću reći samo, mislim da, da e, nije moguće e, e, u ovome trenutku imati i ovce i novce, kao što su pokušali o, o, o vladi nacionalnog jedinstva. Mislim da Most će svakako izgubiti nešto ukoliko vrlo brzo ne pokaže ono za što su. Jasno je svima i njihovim biračima, pogotovo protiv čega oni jesu. Izgubili su prgometa za sada. Ja sam ga od milja nazvao trgomet. Ja, ja gospodina prgometa poštujem. Mm -hmm. uh, smatram da je imao velike hrabrosti i dostojanstva izaći iz HDZ-a u trenutku u kojemu je on to učinio. Mislim da činjenica da je uspio to napraviti govori da para obavještene strukture u HDZ-u nemaju neke inkriminirajuće podatke o njemu, što za mene bih znači... davno čitali. Da, jer ja vjerujem da, da, da gospodin Prgomet zaista ima čist obraz, što je neizmjerno važno. I ja do sada zapravo, mislim, ne bih sumnjao u nekakve njegove namjere. Osim toga, u današnjim nastupima gospodin Prgomet je dao naslutiti da odnosi sa mostom nisu nužno onakvi kakvima ih predstavlja predstavljaju Petroni. mediji prije svega. Mm -hmm. A gospodin Petrov je isto vrlo pozitivno govorio o dragi prgometu. Dakle, hoću reći samo, imamo jednu situaciju u kojoj ja vjerujem da, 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 da most i, i, i članovi Mosta, a to je Most nezavisnih lista, dakle to nije stranka, mm -hmm. nego, nego su to... Politička platforma jedna. Da, jedna politička platforma zapravo raznorodnih e, ljudi e, koji su se našli u ovome trenutku u Saboru. Zaista mislim da je najzdravije za Hrvatsku prije svega da ih pustimo na miru, da oni vide šta će i kako će. Još samo sekundu, vidim da možda ne rado o tome. U Mostu otklanjaju bilo kakvu mogućnost razgovora o ideološkim i svjetonazorskim vrijednostima i tako dalje. Međutim, zašto ne reći, a ja ću još jednom pomenuti da je Božo Petro bio član Hrasta, uh, ideološki vrlo jasno određene ovaj, liste, stranke, koje recimo u to vrijeme pripadala jedna notorna Žajka Markića. Ja ne bih upotrijebio reč notorna za Željko Markić, ja bi... iako pripada, pripada jednom, ima, ima jedan set vrijednosti koji je poprilično suprotan mojemu. Um, eto, ali to je tako. Govori li to nešto dakle o Boži Ne, Petru. ne, ne, mislim da ne treba prejudicirati. Taj isti Božo Petrov je izašao iz Hrasta. Mm. On je trenutno predsjednik Mosta i tako ga treba promatrati. Ono što on zagovara trenutno, je ono je prizma kroz kojega trebamo promatrati ali sustavi vrijednosti i ideologija kao što se zna nekada nazvati negativno su itekako bitni oni su itekako važni samo smatram da uh, je dio političke kulture u hrvatskoj uh, mislim nadam se da smo došli do te razine da nam ideologija u smislu nekakvih najtemeljnijih vrijednosti ne bi smjela biti preprekom uh, da na programskoj uh, razini surađujemo dakle u razvijenim zemljama, poput Danske, neritko imamo koalicije političke ili političke saveze, ako je nekome mrsko upotrebiti riječ koalicija, a pa mrsko je nekima upotrebiti riječ koalicija. Recimo Mostu. Recimo mostu. U zadnje vrijeme, da imamo političke saveze ideološki raznorodnih i različitih stranaka. Gdje pa, vi odlaste, gospodin glavaševiću u Skandinaviju? Kad pričamo o ideologijama, malo prije smo na piću pričali s kolegom i vašim prijateljem Kristijanom, koji je dobro primijetio, mislim, pričati o, o ideologiji je vrlo važno, pogotovo da. u ovoj državi. Zašto jedan birač ne bi imao pravo znati što tih 19 zastupnika Mosta ima ideolo, ideološki reći nama, hoće li njih 19, nam, podržati cipelaranje homoseksualca, na Riječkom Korzu ili na Zagrebačkoj ilici ili neće? Uh, Hoće li oni podržati antifašizam ili neće? Ne, gledajte, samo da se razumijemo. Bilo se, koju ražume... marginalna... ne, se u skupinu. potpunosti. Uh, birači, uh, ne birači, naše sugrađanke i sugrađani imaju pravo svakako znati što njihovi zastupnici u Saboru vjeruju šta smatraju, ali Cipilarenje LGBT osobe nije stvar svjetonazora, to je stvar kriminala. Dakle, je... Dobro ja sam se grubo izrazio. Ne, hoću re... Ma ne, ali hoću vam reći, to je u domeni kriminalnoga. Ono što jeste možda u domeni svjetonazora a je vaš osobni stav da li odobravate ili ne. Da li smatrate da, da, da primjerice prava LGBT osoba trebaju ili ne trebaju biti zakonski uređena na određeni način. To je stvar svjetonazora. Dakle, ja bih volio znati kao birač ili neki uh, drugi uh, sugrađanin moj, uh, podržavali Božo Petrov i Nestrenja Linić iz osme izvorne jedinice ili Josip Katalinić iz sedme, da. gej brakove. Ali... ali oni bježu od tih tema, ne želi uopće izgovarati to. Dobro, ali prije ili poslije će morati doći do toga. Naime, kasno. program Mosta, je, ja sam ga temeljito pročitao, on je prije svega ekonomska platforma. U nekim dijelovima on se dodiruje obrazovnog sustava, ali nema primjerice socijalne skrbi, vanjske politike nema, nema nekakvih, nema obrane, na primjer. Hoću vam reći, oni su poprilično jasno određeni oko, oko sfere svojeg interesa, što je savršeno legitimno. Jer gledajte, vi sa 19 mandata u Hrvatskom saboru, ako radite savez ili koaliciju, znači ulazite u izvršnu vlast sa nekim koji ima primjerice podršku 62 drugih zastupnika vi u tom savezu morate jasno odrediti programski koji, gdje, gdje leži čija sfera interesa i onda ako dođemo do neke situacije u kojoj se ne možemo složiti oko, oko rješenja nekog pitanja onda idemo pregovarati o tome. Dakle, Onda ćemo postići konsenzus, gradimo konsenzus na neki način. U krajnjoj liniji dat ćemo neko pitanje na referendum, nije ni to smak svijeta, ne? Ali ne mora biti, moj stav je da ideološki različite um, stranke ne moraju biti prirodni neprijatelji kao što je to bio do sada. Jer ja vjerujem da je ta. Vjerojatno da... u normalnim državama to jest tako, da ne moraju biti neprijatelji. Ja mislim da... sigurno koliko smo mi normalna država. Dobro što znači normalno, ne? Pa recimo, Ali... to država u kojoj se pomoćnik ministra ne gađa kada dolazi bilo gdje. To je isto u domeni kriminalnog zapravo, ali eto, e, hoću reći, e, Hrvatska je mlada demokracija i ja mislim da je užasno važno da gledamo kamo želimo stići i da se ponašamo u, na takav način. Dakle, ako mi želimo jednog dana biti jedna Danska ili jedna Norveška, onda moramo polako ići do toga. Moramo e, se ponašati kao Danska ili Norveška, korak po korak. Niko ne očekuje da to postanemo preko noći. I naravno, to mora pratiti um, i gospodarski razvoj i, i državno investiranje u određene sektore. Samo je pitanje da li zaista hrvatski građani i građanke žele da budemo Norveška ili možda žele da budemo Francuska, SAD, to nisu iste stvari. Naravno. E, još samo jedno pitanje pa završavamo taj set političkih čisti pitanja. Malo smo zaglibili, čini mi se preduboko u politiku ali mnogima je to Moguće, drago. Da. Kažete da Zora Milanović nije izgubio ove parlamentarne izbore. Znači li to da je u stvari Tomislav Karamarko doživio debakal ili barem izgubio? Ja, ja ću vam reći zašto ja mislim da... Dakle, domoljubna koalicija Um, iako su oni sebe proglasili, proglasili relativnim pobjednicima. Uh, Što više, pa predsjednica države ih je tako proglasila. Istina, vrhovnica je bila uh, poprilično jasna u Zašto svojoj čestici. Zašto stalo govorite vrhovnica? Sa pričom o politici, a ne vojsci. A eto, uh, možda je to moja mala greška. Ispričavam Isto ti. od milja. Gospođa predsjednica uh, je uh, <clears throat> dakle čestitala domoljubnoj koaliciji relativnu mm -hmm. pobjedu na izborima. Međutim, uh, za Tomislava Karamarka Uh, uh, postati premijer, odnosno predsjednik vlade, nije samo pitanje nekakvog cilja, nego je pitanje njegovog političkog opstanka. Naime, to je jedini scenarij, u istinu jedini scenarij u kojemu on može opstati... Opsta kao predsjednik stranke. Kao predsjednik stranke i uopće u politici Hrvatskoj. Dok to nije slučaj za, uh, za Zorana Milanovića. Osim toga, pogledajte malo drugačije situaciju. Domoljubna koalicija, ja ću sad možda pogriješiti, ali zapravo nema u Saboru 59 zastupnika HDZ-a. Nego, nego ih ima ako se ne vrem, 47 a ostalo su uh, ostali zastupnici u hrvatskom saboru iz reda domoljubne koalicije kako su ima SDP njihovi nisam siguran slagao bih bi iskreno isto tu negdje nisu svi ali ali, nisu nisi ali SDP ovi naravno istina ali želim reći da je SDP-ova, uh, odnosno da je koalicija Hrvatska raste neusporedivo čvršća od HDZ-ove i uh, koalicija Hrvatska raste je prokušana koalicija mi imamo neke nove partnere ali u principu ha ne je, su tu kukao... ali to su ljudi s kojima smo mi već surađivali mi znamo kako raditi zajedno mi smo mm. uh, istestirana uh, i prokušana. Jeste li član SDP-a? Ne, nisam. Znam nisam. da niste. Zato pitan, ali govorite kao vrlo ostrašćeni sdp čini mi se. Sad. Ne, govorim kao netko tko je zadnje četiri godine radio u uh, koalicijskoj... Da, imam osjećaj pripadnosti vladi, odnosno koaliciji koja je formirala vladu za koju sam ja radio. Mm. Na kraju krajeva ja jesam bio kandidat na listi koalicije Hrvatska raste. Dakle, ja sam nestranečki član te koalicije, ali um, član sam te koalicije, imenom i prezimenom. Dakle, ne moram biti član stranke da bih se osjećao kao da e, pripadam ljudima s kojima sam izuzetno dobro surađivao zadnje četiri godine. Ajmo se mi malo vratiti vašim postanarima, našim šatorašima. Ja ih isto tako naravno od milje zovem. E, jeste li vi uspjeli dokučiti nakon... Koliko ja više, Ja mislim da više niko ne broji mjesece, pa ni oni, ali dulje od godinu dana o, oni su u Savskoj. Jeste li uspjeli dokučiti razloge njihovog boravka tamo? a ne ja sam o tome govorio više puta i mislim da um, je njihov prosvjed bio jedna um, multifunkcionalna politička platforma dakle koja je poslužila nekoliko, ne, nekoliko svrha jedna je bila i počelo je kao svojevrsna reakcija na uhićenje milana bandića nakon toga um, spontano okupljanje dobro spontano okupljanje okupljanje aklamacijom valjda ali um, nakon toga je poslužila kao izborna platforma za našu predsjednicu, Grabar Kitarović, nakon čega zapravo u nekakvoj, ja bih rekao da se neuspješno ta platforma njezina transformirala nakon, nakon što su dakle, neki ljudi iz te platforme kooptirani u ured predsjednice i vodstvo se promijenilo. Vjerujem da su trebali poslužiti kao platforma za parlamentarne izbore, međutim, nakon situacije na Markovom trgu um, uh, izgubili su legitimitet i u očima građana, ono malo legitimiteta što su ga imali, a ja sam uvjeren i uvjeravam vas i vaše gledateljice i gledatelje da oni zapravo u, u, u očima velike većine hrvatskih branitelja iz domovinskog rata nisu imali legitimitet. Vi ste rekli vrlo ne nedavno, javno, ne, ne puno dva mjeseca, da više nema mjestu sumnji ikako i da iza prosjednika, iza, iza Tako je. dijela branitelja stoji HDZ. Apsolutno, slažem se. I, i dalje stojim iza tih svojih riječi. E, znate što mi u stvari čitavo vrijeme muči? Kada pitam mi jeste li njihove razlike, pričalo se na, najprije o gubitku prava ovih pa onih prava, e, pa su nudili nekakav svoj program težak dvadesetak milijardi kuna, pa se na kraju e, neki dosite pa kažu ali mi imamo i stanove i mirovine i invalidnine ali nemamo dostojanstvo e sad to dostojanstvo mene u principu ne mori me ali, ali često razmišljam o tome što je to ustvari dostojanstvo što to muči taj dio branitelja 100% postotnih invalida domovinskog rata to, to ja mislim nipošto nitko ne smije zaboraviti dakle da je riječ o ljudima koji su invalidskim kolicima i koji su dali svoje tijelo za, za državu i sada nemaju dostojanstva što ustvari nemaju i što za njih jeste je li vi uspjeli shvatiti što za njih znači to dostojanstvo pa ja bih tu rekao ovako, dostojanstvo vam na žalost ili na sreću ne možete ga kupiti nikakvim novcima. Dakle, nema načina na koji vam netko drugi može dati dostojanstvo. Vi se dostojanstveno možete ponašati, možete živjeti dostojanstveno. Ali dostojanstvo, jer dostojanstvo je nešto što je osobna vrlina, dakle nešto što ili posjedujete ili ne. To nije nešto što dolazi izvana, to je nešto što dolazi iznutra. Ali što se izvana ne može ni oteti, a oni vama govore da ste im oteli, ukrali dostojanstvo. Ne, ja se slažem, to, to nije nešto što se može oteti. A Evo, ministar e, Matić je bio u logoru i ono što je rekao je da mu nikad nisu uspjeli oteti dostojanstvo. Da, da su pokušali postići njegovim mučitelji u, u, u logoru, e, kada su ga tukli, kada su ga zlostavljali, pokušali su mu oteti dostojanstvo, <kuh> osjećaj ljudskosti, ali, da je to nešto što je on znao da mu niti u jednom trenutku ne mogu oduzeti jer, jer je to nešto što on ima. Mm -hmm. I uh, ja mislim da je to zapravo bila je jedna izlika za prosvjedovanje i, i za na kraju krajeva političku platformu, što sam već nekoliko navrata govorio. U stvari kontinuirano i, i ministar, ali i vi doživljavate razne neugodnosti u posljednje dana. Upravo od prosvjednika, ali i ne samo od Da, ali znate što ću vam reći. Gledajte, ja ne bih se zadržavao zapravo na neugodnostima koje doživljavam ja ili koje doživljava ministar. Dobro. U onim situacijama gdje to zaista uđe u sferu kaznenog prava, primjerice kao neki dan kada Mislim, iako to nije jedini slučaj, niti, niti je izoliran, dakle, prijetnja smrću koju je ministar dobio, uh, nije jedina i događale su se takve stvari i, i ranije. Ali I da oni, da dajte ja oprostite, molim vas da preformuliram pitanje. Ne, ne, ne. Neugodnost se doživljava, recimo, djelatnice ministarstva, to sam čuo e, vas, je koja, koja kuha je. kavu, koja radi Tako u čajnoj je. kuhinji. Tako je. To, je, to je, mislim, oni to naravno nisu znali. Uh, ali da, i djelatnice i djelatnici ministarstva cijelo vrijeme doživljavaju neugodnosti. Evo danas dobio sam izvještaj da nisu kolegicama i kolegama dozvoljavali prolazak. Dakle ministru i meni koji idemo sa e, policijskom zaštitom, oni, oni se moraju maknuti i maknu se. Ali e, kolegice i kolege koje nemaju e, e, policijsku zaštitu, oni doživljavaju poprilične neugodnosti. I njima to nažalost nitko neće nadoknaditi. Mm -hmm. I meni je to, zapravo, to mi je strašno, to mi je teško i grozno mi je što uh, po tom pitanju uh, bojim se da, da tim ljudima ćemo jako teško nadoknaditi nekakvu duševnu bol, recimo tako, koju su oni doživjeli u zadnje vrijeme. Ja se moram ponovo malo vas dotaknuti u, u tom kontekstu, pa i ministra. Naime, čini mi se prilično paradoksalnom situacijom, on vi mi probajte objasniti, pa vi ste osobno uh, žrtva domovinskog uh, rata, vi ste uh, djete čovjeka koji je mučki ubijen na očari. Uh, čini mi se unuk i pravunuk ljudi koji još, uh, ne znam jeste li u uspjeli doznati što vam je sa, je baka i pradjed ili tako nešto? Tako je, baku još tražim, uh, djeda sam neki dan sahranio, uh, našli smo ga. Uh, Inače, i sa majčine strane, djed mi je hrvatski branitelj iz domovinskog rata. Dakle, vi ste, vi ste u svakom slučaju žrtva, žrtva domovinskog rata, ali ste ujedno očito vrlo omražen u, u dijelu braniteljske populacije. S druge strane, vaš nadređeni, vaš šefa, pretpostavljam ovaj, i prijatelj, Predrag Matiš Fred, je u stvari vukovarski heroj sa Trpinske ceste, čovjek koji je prošao nekoliko srbijanskih logora, oni sad već smrti neprijatelji. Dajte mi basnite taj paradoks. Zašto ste vi kao žrtva Domovinskog rata neprijatelji ljudi iz Domovinskog rata, branitelja? Ne znam, ja vam nemam objašnjenje za to, to morate pitati njih. Ja vjerujem gledajte. Um, političari, i zato se ja ne volim zadržavati na stvarima koje smo Fred i ja prošli. Um, mi smo trenutno oni ministar, ja sam pomoćnik ministra. Um, ajmo to barem nazvati da smo trenutno političari. Političari su uvijek ružni, prljavi, zli. Potpuno je pogrešno da mi za sebe tražimo nekakvu vrstu razumijevanja kod, kod naših sugrađana i sugrađanki koji sigurno žive lošije nego mi. Dakle, uz uh, službu koju mi imamo ide jedna plaća koja je značajno veća od hrvatskog prosjeka. Ali ovdje ne govorim ja o plaći, ne, ali, visini plaće. Reći... Na koncu, ako govorimo o novcu, ne. vaša plaća ne. manja je od, od mirovine i, i ostalih dodataka koje je Dželo zaslužano dobiva. Ne, da ponovim i zasluženo. relevantno. Ono, ono što vam hoću samo reći je da uh, ljudi kada gledaju nas, naše sugra, sugrađanke i sugrađanki i sugrađani, teško mogu mjeriti rezultate našeg rada. Zato što uh, naš rad mislim mogu naravno kada, kada, kada im mi kažemo zato mediji uvijek idu i, i, i snimaju ono što mi radimo dakle oni moraju znati na koji način i gdje se troše njihovi novci od poreza mm -hmm. ono što hoću reći samo je sljedeće stil života koji mi vodimo oni najčešće percipiraju kroz Um, aute uh, uh, koji su jako skupi sa zatanjenim staklima, mm -hmm. kroz visoke plaće, kroz uh, uh, policajce koji idu sa nama trenutno, inače uz premijera i uz neke druge štićene osobe konstantno, uz odjela, kravate, sastanke, samite um, i dobar dio našeg posla činjenica je se odvija ne znam, na službenim putovanjima, međunarodni diplomacija, razumijete me. Mi nemamo pravo tražiti Uh, ili govoriti da je nama na ikakav način lakše nego čovjeku koji vam radi na škveru. S tim da on radi za značajno manje novaca nego mi, uh, s tim da on uh, i, uh, puno, mislim, više mora brinuti o tome uh, kako će njegova obitelj... Svači što mjesec. mi pričate, ali Sam to je to potpuno hoditi, drugi ne. kontekst o kojem vi Da, ali, ali gledajte, ja zaista... Uh, Izbjegavate o tome pričati pa, očito. da, zato što smatram da nije umjesno. Dobro. Dobro. Nije umjesno jednostavno. Dajte mi odgovorite na jedno pa, pomalo šaljivo ovo pitanje. Jeste li u stvari domoljub? Bojim se da niste ako ste sad na izborima bili protiv domoljubne koalicije. Pa ja svakako sebe smatram domoljubom. A sada e, definicija domoljublja je nešto gdje se, pretpostavljam, razlikujem od mnogih ljudi. Ja smatram da jesam domoljub. Evo, bez da idem u detalje. Da. Mislim, jesam. Uh, idemo polako na priču o, o Vukovaru, odnosno Vukovaru. Ne znam koliko je uopće volite, želite, imate volje pričati o tome, ali evo, drugi tjedan u stvari uh, počinje obilježavanje još jednih dana Vukovara. Ja sam na početku emisije pročitao priču o gradu vašeg oca. Vašeg oca kojeg, Boga mi, ove godine na danima sjećanja na Vukovar u onom simboličnom smislu neće biti. Naime, nakon niza godina, iz, iz programa je, hajdemo to tako grubo reći, ovaj, maknut program koji je bio posjećan u vaš, vašom ocu, zvao se Grad to ste vi. Da, to su bili novinarsko-književni susreti koji su se ove godine trebali održati, čini mi se, 11. put. Um, I toga ove godine nema u programu obilježavanja. A, nažalost, pred očima javnosti se odvila ta jedna razmjena um, mišljenja, ne znam kako bih to drugačije nazvao, uh, na momente vrlo neugodna u režiji Vukovarskog gradonačelnika koji je imao potrebu napasti prije svega medije, pa onda Hrvatsko društvo književnika, pa onda... I se tu I Dakle, i medije je napao, napao je ministra, napao je mene, rekao je meni neke prilično ružne stvari. Ja sam reagirao jednim pisanim um, priopćenjem um, i, i u biti tu je bio kraj priče. Ali, ajmo probati gledateljicama i gledateljima biti jasni, prema da prepostavljam vičinovi, da većina već znali, možda ne svi. <coughs> Glas, odnosno radijske snimke izvještaje vašeg oca, Skupina koja se naziva Stožer za obranu ne znam, grada ili digniteta Vukovara, više ne znam kakav je Stožer osta... za obranu hrvatskog, hrvatskog, Vukovara. hrvatskog Vukovara, koristili su dakle glas vašeg oca u trenutku, rekao bih manipulirali su glasom vašeg oca, dok se prilično jedna onako neciviliziranim postupcima su se počeli skidati čirilične ploče, razbijati, bilo je tu vrlo napetih situacija, a sve to pratio glas vašeg oca. Vi ste se na to pobunili, odnosno vi vaša obitelj smatrajući da uh, vaš otac nikada ne bi podrao takve necivilizacijske ne ove bi. postupke. Ne bi, dakle mi smo uvijek bili i multikulturalna obitelj, Vukovar je uvijek bio multikulturalan grad uh, i mi smo imali potrebu reagirati u situaciju u kojoj je njegov glas korišten da bi se dao legitimitet nečemu zašto on nikada ne bi nešto što on nikada ne bi podržao, nešto čemu on nikada ne bi dao legitimitet. I onda je se otišlo to korak dalje, nakon, naravno, nakon što ste vi reagirali, pa nakon što ste osvanuli na listi SDP-a, pa se onda odjedno doznalo da vašeg ja oca, odnosno dalje, programa, neće biti tu? Ja i dalje ne znam. Dakle, ja ovako, mediji, jedan dio medija i drugih aktera u ove situacije je interpretirao da je nicanje mojega oca, odnosno te manifestacije iz programa obilježavanja dana sjećanja, bio zapravo politički motiviran potez gradonačelnika. Ja uz, i moja obitelj, mi nikada nismo protumačili to na taj način u smislu da smo optužili gradonačelnika Penavu da je on to namjerno napravio. Mi smo rekli da ukoliko to jeste politički, da to onda ide na dušu gradonačelniku i njegovim suradnicima, jer naime gospodin Josić je trenutno savjetnik gospodin. A gospodin Josić je predsjednik stožera koji je, koristi ima vašeg je, oca kad je, je trebalo, a da. sada je savjetnik gradonačelnika. I ta nekakva teza koju, je, teza koju je gospodin Penava kao gradonačelnik iznio da ja koristim svog oca za skupljanje političkih poena je nešto što su članovi stožera u toj situaciji kad smo mi kao obitelj prvi puta reagirali što je on iznio. Dakle, to je postoji jedan kontinuitet te teze u režiji gospodina Josića i evo sad gospodina Penave. Penave je naime gradonačelnik se liste HDZ-a, člana HDZ-a. Da, da, da. da, da. Sve ovaj, tako je i... Um, kako bih rekao, u, i dalje stojimo pri tome. Mi nismo ni poslije rekli da je to bilo politički jer naime, ja zaista nemam dokaza za to. Gospodin Penava je lijepo rekao da uh, nitko se nije prijavio sa tom manifestacijom. Uh, i ok ja Ali... mogu postaviti pitanje što bi bilo na primjer da ministarstvo branitelja kada organizira neki memorijal da je izostavilo nešto što je 11 ili deset godina se događalo kakva bi bila reakcija i javnosti i branitelja i bila bi opravdana dakle bilo da je riječ o namjernom ili nenamjernom izostavljanju na kraju krajeva gospodin penava je mogao i zato smo i reagirali prvi put na način da smo rekli da se nadamo da će se to promijeniti, što je užasno iz nekog razloga pogodilo gospodina Penavu, um, mogao je svojim utjecajem jer je on ipak gradonačelnik i glavni organizator memorijala je mogao potaknuti da se ta manifestacija ipak stvara. Malo mi ne što zvuči, nismo ni nijedan rad. Nakon deset godina kontiniranog primanja radova, Tako. ove godine nijedan rad stvaralački, književni, literalni, novinarski. Ne, nego nije bilo poziva, zato što nije organizirana Aha. manifestacija. Jer se radio i, i gradska knjižnica koji su do sada to organizirali nisu javili na natječaje. Mm -hmm. Ali ono što želim reći je da radio Vukovar će organizirati nešto drugo. Dakle cijeli taj dan oni će imitirati izvještaje mojega oca i tako je. Ali znate što, Mo možda će zvučati pomalo čudno, ali uh, kad dogovorimo stvar do kraja, možda uopće ne treba čuditi da se Penava kao gradonačelnik hdz odriče vašeg oca. Naime i Penava i Kolinda Grabar-Kitarović i ne znam više ko. I dalje su im puno usta Franje Tuđmana kao naravno prvog predsjednika hdz i oca domovine, kako oni vole reći. A vaš otac je, u jednom od svojih posljednjih radijskih izvještaja pred smrt i pred pad vukovara između ostalog u svojoj optužnici rekao i sljedeće a upućeno upravo franji tuđmanu osuđujem vas gospodo za svu bol trenutka kada je vukovar shvatio da između vas hrvatskog sabora hrvatske vlade predsjednika Republike Hrvatske i četnika nema nikakve razlike osuđujem vas gospodo za svu sramotu koju ste nanijeli hrvatskom narodu pokapajući ga Hrvatski narod nije vas za ovo vlastio i zato vas obtužujem za izdaju. Naime, pa vaš otac je, Fran Cužmana i saborske zastupnike, nazvao izdajnicima. Zašto bi uopće Penava volio i želio vašeg oca Vukovara? Ne znam. Ja između ostaloga, dakle, o tom izvještaju, o tom, toj famoznoj optužnici je bilo dosta prijepora. Ono što ja o tome mogu reći je da ja vjerujem da je onaj dokument jednog vremena. Vjerujem da ne znam točno u kojem kontekstu je nastala. I o tome ima svakakvih teorija, ali mislim da ju u svakom slučaju možemo tumačiti kao neku vrstu jecaja posljednjeg ljudi koji su definitivno ostavljeni, koji su mjesecima molili za pomoć, koja nije stizala iz ovih ili onih razloga. Um, i nekih kasnijih dokumenata je bilo snimaka razgovora starog jastreba sa pokojnim predsjednikom. Dakle, mislim da nam je, da je nama danas jako teško suditi o tome jer sudionici tog vremena i tih događaja danas realno ne govore o tome. Um, ja to tumačim sebi na takav način. Dakle, da je to bio jedan jecaj tih ljudi koji su ostali u Vukovaru, okruženi, znajući da ih čeka Uh, um, agresor uh, i smrt najvjerojatnije. Uh, kroz vašeg oca rekao bih u stvari se uh, uh, kroz ovu činjenicu da su vam oca izbacili iz programa uh, Dana sjećanja Vukovar, u stvari se ogleda, rekao bih, sva, s, s, sva žalost i katastrofa svega što se događa u Vukovaru u danima kada u stvari bi to prokleto dostojanstvo trebalo doći najviše do izražaja. To prokleto, naravno, uvjetno rečeno. Uh, još, još uvijek i nakon 25 godina Vukovari u danima sjećaju na Vukovar. U stvari, na Vukovaru se potkusuravaju nekakve politike, formiraju se dvije kolone. Ništa od, od zajedništva koje proklamiraju tako rado svi. U stvari, žalostne činjenica da na Vukovaru se dan-danas uh, politiziraju i zarađuju politički vodovi ili gube. Ja volim reći da postoje dva grada sa velikim G u Hrvatskoj. Jedan je Vukovar, drugi Dubrovnik. Um, naravno, zato što Vukovar je grad sa velikim G, prije svega zbog priče o gradu. Mm -hmm. A Dubrovnik je grad zato što tradicionalno Dubrovčani ga zovu grad. Pa će država. Istina. I to su dva grada koje su... Um, Inače, pardon, Rijeka danas slavi dan državnosti, samo da znate. To je, Tako da, čestitam sugrađanima dan državnosti, onako na jedan separatistički način. Izvolite. Dobre, to, ove, ja sam i dalje državni dužnostnik u Republici Hrvatskoj, pa vas neću podržati u tome. Šalim se, ove, te, To je u redu onda, ako se šalite, ali znate kakav je stav uh, vlade Republike Hrvatske prema raznim neformalnim danima državnosti koji se događaju ja. kroz godinu, pa onda vas molim be, o, da tu razinu... Vra, ipak, se Da ukovarit. ipak tu razinu zadržimo, barem pred jednim pomoćnikom ministra. Vratimo A, se ukovarit. Da, dakle, um, hoću vam reći, um, Vukovar uh, i, i Dubrovnik su ta dva grada koje su možda na najviđeniji način uh, predstavljala Hrvatsko stradenje u domovinskom ratu. Uh, u Dubrovniku, Dubrovnik je priča o uspjehu Hrvatskom, um, Vukovar je jako dugo bio priča o neuspjehu. Međutim, i to se mijenja. Vlada, ova vlada u kojoj sam ja radio, je samo na projektu koji je vodilo Ministarstvo branjatelja, to je projekt Memorijalnog centra domovinskog rata, čija je intencija bila da djeca iz cijele Hrvatske, na trošak vlade Republike Hrvatske, dođu i uče o ratu, ali još važnije o miru. Da gradimo kulturu sjećanja i kulturu mira. U taj projekt je ova vlada uložila 120 milijuna kuna kroz četiri godine. Dakle, to je uvjerljivo jedan od najvećih projekata ove vlade. Užasno smo ponosni na to. Direktno kroz taj projekt je zaposleno 70 ljudi iz Vukovara. Indirektno, dakle, kroz suradnju sa različitim restoranima, dakle, kroz, kroz sve što je potrebno, jer gledajte, 300 djece svaki dan dođe u Vukovar. Indirektno, govorimo o stotinama, ako ne i tisućama radnih mjesta. Dakle, mi, ova vlada i Ministarstvo branite da smo samo kroz jedan projekt pomogli da Vukovar bolje živi. Ja sam uvjeren da bez obzira na to što Uh, nisu sve uprave grada Vukovara jednako uspješne. Recimo, ova je nešto manje uspješna od prethodne. U uh, upravljanju gradom i imamo slabiju suradnju s njima. Um, ja vjerujem da, da Vukovar čeka jedna dobra budućnost. Ali, mislio sam postaviti pitanje malo kasnije, ali moram se nadovezati. Svima su puno usta Vukovara, pogotovo o tim političkim elitama raznim, bez obzira s koje strane dolaze. Vukovar je simbol, Vukovar je žrtva, Vukovar je ovo, Vukovar je ono. Vukovar, između ostalog, je najskuplji grad u Hrvatskoj. Istina, Jedan od najskupljih. Istina je. A to je sramota ove države koje su Vukovara, puno usta su svima Vukovara. Zašto onda vlada, vlade, ne učine nešto vrlo konkretno za taj Vukovar? Ljudi su tamo gladni. Zašto stožer koji Evo, se bori za dostojanstvo i dignitet, pa dostojanstvo i dignitet znači živjeti, a ne umirati od gladi. Zašto gospodin Josić i svi ostali Josići i sve ostale vlade ne učine nešto za taj grad. Pa evo kažem, ova vlada je učinila nešto. Za ostale stvari morate pitati gospodina Josića i recimo gospodina Penavu. Ali ova vlada je, zato sam vam to i rekao, znači samo kroz jedan projekt koji se tiče Vukovara je uložila e, mnogo sredstava, volje e, u, u zapošljavanje i u to da ljudi u Vukovaru žive bolje. Druga stvar je to da je Vukovar zaista mnogo godina bio područje od posebne državne skrbi, dakle sa nižim porezima. Dakle, preduvjeti su bili tu. To zašto Vukovar <kuh> i dan danas ne živi bolje, to je pitanje... Mislite prvenstveno lokalnih vlasti? Ja mislim da da. Ja mislim da da, da je to prvenstveno pitanje koje treba postaviti lokalnim vlastima. U Vukovaru su se razbijale črilične table, e, ima dosta tamo osvete, ima dosta mržnje. Ali ja vas moram pitati, pa vi ste čovjek, rekli smo već, koji je izgubio oca, baku, djeda. Pa vi ste taj koji bi trebali mrziti Srbe. Mrzite li vi Srbe? Ako ne mrzite, zašto ne mrzite? Pa vi ih morate mrziti. Ja, dobro, to je... Srbi su vam ubili Dakle, ne, Sve ja vaše. ne mrzim nikoga. Uh, imam isto sva iskušenja koje imaju normalni svi drugi ljudi. Ne mislim da sam ni po čemu poseban. Imao sam sreću uh, da sam imao sjajne roditelje koje su me učili da volim, Um, odrastao sam okružen ljubavlju, čak i u situaciji ratnoj u kojoj smo svi bili okruženi mržnjom. I trudim se svoju djecu odgajati na taj način. Trudim se živim, živjeti po principu da sam da, da budem promjena koju želim vidjeti oko sebe. Ali vi ste kao mali bili svjesni tko vam ubi oca? Da, naravno. Kako ste zatomili to mržnju u sebi? Pa, zatomili, nisam... možda nije bilo ni potrebe da je zatomite. Ne znam, eto, um, nije mi dolazila prirodno. Niti mi danas dolazi prirodno. Mogu biti ljut, ali to nije mržnja. Mogu biti tužan, to i dalje nije mržnja. Mogu ne razumjeti nešto, ali to i dalje nije mržnja. Uh, mržnja ne stvara nesreću, jedno ja ne, ja Da, stvara. Mislim, ja vam ne, ne mogu objasniti neke te stvari koje... One su vam mi... zadane. Valjda. Genetski odgojem ne znam koliko genetski, Dob, ali, ali, ali kažem, vručin. bio sam okružen sa puno ljubavi i to se trudim preslikati u svoje odnose sa svojom obitelji. Znate što mi je nejasno, uh, nešto je ministar Fred Matić o tome javno govorio, ali ne znam koliko je u našem gledu to poznato. Ni politika, ni sami vukovarci nisu se u stvari čini se još dogovorili. Je službeno, je donesena odluka da se 18. studeni slavi kao, kao dan na vukovar. Uh, nisu li se u Vukovaru vodile borbe 19. Još je postao aktivan otpor branitelja 19. A čini mi se na nekim rubnim dijelovima i 20. studenog. Zar to netko ne priznaje žrtvu branitelja 19. i 20. studenog? Ja ću vam reći sad ovako. To morate pitati ljude koji su se borili u Vukovaru. Ja znam da postoje prijepori o kojima vi govorite. Postoje različita mišljenja i različiti stavovi. Ali to nije slučaj samo sa Vukovarom. To je slučaj sa mnogo drugih obljetnica iz domovinskog rata. Um, ja znam da postoji jedan vrlo praktičan razlog zašto uh, bi bilo dobro obilježavati ili Škabrnju ili Vukovar uh, uh, na različite datume. Naime, zato što se obilježavaju na isti i onda vam obično Škabrnja... Teh, tehnički je nezgodno. Da, zato što Škabrnja onda obično u Vukovar odu sva izaslanstva, a stradanje u Škabrnji je bilo u najmanju ruku jednako strašno. mislim. Tako Proporcionalno da, broj stanovnika i strašnije u stvari. Da, iako nije umjesno mjeriti. Naravno da nije. Ne. Naravno. Ali hoću vam reći, bilo bi dobro da neki način da tu nema poklapanja, jer godinama već stradanje ljudi u Škabrnji na neki način pada u sjenu zbog obilježavanja obljetnice u Vukovaru. Ja smatram da je manje bitno kada će se to obilježavati, da je bitno da se obilježava sa srcem, da se obilježava dostojanstveno, bez podjela, i bez politikanstva. Ne bez politike nužno, ali bez politikanstva svakako. I mislim da moramo to raditi zajedno, možda u budućnosti sa onima koji su Vukovar razrušili. Ostalo mi još malo do kraja emisije. Ja bih volio to malo sad onako... Ovaj, malo opušteni ja, mo to tako reći. Iako ja, smatram da opušteno pričamo čitavu ovaj emisiju. Vi ste lingvist? I sociolog, tako je. E, Starogrčki, latinski, ljubav prema stranim jezicima. Odakle, kako, zašto? Pa, uh, 90-ih imao sam, dakle, kako smo bili smješteni u hotelu tadašnjem Intercontinental, a sada je to Vestin, najbliža škola je bila preko puta, osnovna škola iz Idora Kršnjavoga. I to je bila škola u kojoj su se mogli učiti latinski i grčki, između ostaloga. I to je, meni se to sviđalo, bilo mi interesantno. Uh, I engleski sam već govorio i sviđali su mi se jezici. Matematika mi se nije osobito sviđala, onda sam se htio naravno baviti više stvarima koje su me zanimale. Tako da sam tu počeo učiti latinski i grčki. Onda do kraja, znači već u četvrtom razredu, onda do kraja, kada je došlo vrijeme da upišem srednju školu, odlučio sam se upisati klasičnu gimnaziju, nastaviti s grčkim i latinskim. Mm -hmm. I onda mi je na kraju kad sam upisivao fakultet, znao sam da želim sociologiju za koje, i da ju želim dvopredmetno studirati. Onda mi je moja profesorica iz grčkog profesorica Bela Marić, sugerirala da zašto ne bih probao pisati lingvistiku, jer ako već imam taj tu neprirodnu strast prema mrtvim jezicima. Lingvistika je znanost koja se bavi svim ikad jezicima, živim i mrtvim. Ovo je bilo izrečeno, naravno, u humorističnom tonu. A, I to mi se strašno svidjelo kao ideja, tako da sam eto upisao lingvistiku. Volite li pisati? E, imate li crtu svoga oca on je rado pisao. Nije pretjerano pisao kada govorimo o, o, književ, o književnim djelima, ali pisao je u svakom slučaju. On je pisao puno, samo mm -hmm. što ima, jedno, ima tu jednu zbirku koja je objavljena, zato što mnogo toga nije objavljeno, ali pisao je poeziju. A, imam sačuvan nešto njegove poezije, ali to... Imate li vi što svoje poezije? Pišete li? Ne, ne ja nisam... Uh, uh, nakon, dakle, nakon nekakvih vrlo ranih tineđerskih godina nisam pisao poeziju, ali volim pisati. Um, dobro smatram da se dobro rješenja, izražava. Ja volim pisati rješenja. Zakonska rješenja, apsolutno. <laughs> uh, volim pisati. Joj, moram, moram postaviti ovo pitanje. Tiče se vašeg It posla u ministarstvu. Zaboravio sam to. Ja, jedan slučaj što ste ga sami ispričali. Mene je, je probao oči i uši. Uh, priča je u stvari prilično tužna i nesretna. Uh, branitelj obolio od PTSP-a bombom raznosi sebe i svoju djevojku. Beli manastir, da roditelji branitelja poginulo koji je sam sebe ubio, ostvaruju sva prava zakonom im data kao hrvatskom branitelju, odnosno roditeljima hrvatskog branitelja. Roditelji djevojke koja je stradala zajedno s njim ne ostvaruju nikakva prava. Gdje je tu pravo, a gdje je tu i pravda? Ovako, taj konkretno slučaj, a ima, ima niz sličnih slučajeva, je nešto što ja dakle, smatram osobno da bi trebalo regulirati zakonom o civilnim žrtvama rata. Vi se time bavite u posljednje vreme osobno vi kao pomoćnik ministra upravo civilnim žrtvama rata. Da, tako je. Smatram da je to nešto što je jako važno. Mislim da, su, da smo se do sada desetljećima bavili invalidima i, i braniteljima. Dobro, branitelji nemaju tolika velika prava. Zapravo imaju ih jako malo. Invalidi imaju brojna prava. Civilne žrtve rata su potpuno zapostavljene u tom smislu i mislim, iako postoji zakon koji na neki način daje njima prava, mislim da ga treba potpuno izmijeniti. Mi smo sad nedavno napravili zakon o žrtvama seksualnog nasilja u domovinskom mm -hmm. ratu. To je jedna kategorija civilnih žrtava rata i e, po uzoru na taj zakon želimo izmijeniti i zakon o civilnim žrtvama rata. Dakle, smatramo da civilne žrtve rata su predugo čekale na pravdu, bile dugo u sjeni ratnih vojnih invalida, dakle, ne s nekakvom zlom namjerom, ali u, u tom um, posljeratnom razdoblju nekako, a opet temeljeno na nekakvim bivšim zakonima iz bivše države, u prvi plan su došli invalidi. Mi smo htjeli tu nepravdu ispraviti. Pomalo bi nesvaro zvuči činjenica da vam neki zamjeraju kada se zalažete da civilne žrtve rata ostvaruju svoje prava, mak ma koje nacionalnosti te žrtve bile, ako su, govorimo o civilnim žrtvama rata, Hrvati, Srbi, šta znam, Mađari, Njemci, civilne žrtve moraju ostvariti jednaka prava. Zar to nije slučaj u ovoj državi? Pa, u teoriji je, u praksi nije. Dakle, Sad bez da ulazim u jako puno detalja zašto je tome na tako, jer nemamo vremena više. između ostaloga, ali hoću vam reći da, da, da je recimo Zakon o žrtvama seksualnog nasilja prvi zakon koji toj kategoriji žrtava um, civilnih zapravo u potpunosti briše relevantnost ikakvu etničke pripadnosti i na, nacionalnosti. I smatramo da zakoni u Hrvatskoj trebaju biti takvi, ako je riječ o, o našim građanima i građankama, nije i ne smije biti bitno koje su nacionalnosti. Ovaj dio emisije, gospodine Glavaševiću, završimo u revijalnom tonu, ali kraj emisije neće biti u revijalnom tonu. Otac sam je ovaj, svirao harmoniku. Što vi svirate, a znam da svako jutro počinjete glazbom. Kakvom glazbom? Pa ovisno o tome za što sam raspoložen. Ne sviram uh, jedno vrijeme, jako davno, u osnovnoj školi sam svirao flautu, ali više ne. Blok flautu? Da, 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 da. da. To smo morali. Uh, ali, evo recimo, jutros sam slušao Jet Rotal, njihov akustični best of, koji smatram da je sjajan album. Osim toga što još volite poslušati? Ramonse. Uh, volim poslušati Springsteena, uh, Led Zeppelin, koji je najbolji band svih vremena. I naravno, klasičnu glazbu obožavam. Zapravo, klasična glazba i Jetro su jedini koncerti na koje idem. Za meni su Ramonsi klasična glazba i Sex Pistols clash. Gospodine Glavaševiću, hvala vam najljepša što ste našli vremena doći u rijeku i gostovati u emisiji Presek. Puno uspjeha u životu i radu vam želim i dalje. Hvala vama. Rekoh emisiju nećemo završiti u revijalnom tonu zato što pre prekinuli smo emisiju dvije i pol minute ranije zato što moramo emitirati jedno reagiranje. Reagiranje se odnosi na emisiju od 22. listopada, a reagirao je riječki gradonačelnik Vojko Obrsnel. U svakom slučaju, poštovano gledateljstvo, hvala vam lijepo što ste bili s nama i u ovom presiku, a do sljedećeg četvrtka, doviđenja, lijep pozdrav. Voditelj je u emisiji naveo da sam malo izmislio suradnju članova koalicije IDS, PGS i Liste za rijeku s hdz te da sam proglasio PGS-ovce i IDS-ovce kolaboracionistima s desnicom. Naravno, to nije točno i upravo je gospodin Marinković taj koji malo izmišlja, tvrdi Vojko Obersnel. Naime, ja nikada nisam rekao da IDS surađuje s HDZ-om, već da to, gdje god mogu, čine PGS i Lista za rijeku, novopečeni koalicijski partneri IDS-a. IDS nikada nisam spominjao u kontekstu suradnje s HDZ-om ili bilo kojom drugom desno orijentiranom strankom. Dalje, nisam malo izmislio niti suradnju PGS-a s HDZ-om, što ću rado potkrijepiti primjerima. Tako su Lista za rijeku i PGS u gradskom vijeću grada rijeke ne tako davno podržali, odnosno bili suzdržani prema zahtjevu HDZ-a za smjenom predsjednice vijeća koje zamislite baš iz IDS-a. Suradnju s HDZ-om dobro ilustrira i ovaj primjer. PGS-ovci danas tvrde da su svoj ogranak u Novom Vinodolskom raspustili jer su htjeli koalirati s HDZ-om, no prigodno propuštaju navesti da je u Novom Vinodolskom upravo vječnik PGS-a 2005. godine omogućio dolazak HDZ-a na vlast i nakon toga do famoznog raspuštanja član PGS-a bio je zamjenik HDZ-ovom gradonačelniku punih osam godina. Isto tako, PGS je u suradnji s HDZ-om u općini Čavle srušio proračun, čime su izazvani prijevremeni izbori 2014. godine. Lista za rijeku i PGS rado su se upustili u savezništvo s HDZ-om i pri formiranju vijeća mjesnih odbora u rijeci. Primjerice, mjesni odbor, centar Sušak, Draga, Drnova, Orehovica, Školjić, Turnić, Kantrida. I na kraju mogu ponoviti ono što sam rekao na konferenciji za medije na koju se gospodin Marinković pokušao osvrnuti. I dalje sa simpatijama gledam na nastojanje IDS-a vezana uz decentralizaciju za koju sam se i osobno uvijek zalagao. Ipak, unatoč mojim simpatijama prema IDS-u, za kojega uopće ne sumnjam da će postizborno podržati lijevu opciju, smatram da bi ta stranka trebala obratiti pažnju na očitu suradnju svojih koalicijskih partnera s HDZ-om. Stoji u ispravku koji potpisuje predsjednik Riječkog SDP-a Vojko Obersnelo.